Svi smo mi samo ljudi. No odgovorno tvrdim, nikada neću učiniti ništa protiv hrvatskih državnih interesa. Želim zahvaliti i svojim prethodnicima, gospodinu Stjepanu Mesiću i gospodinu Ivi Josipoviću, na njihovom doprinosu izgradnji hrvatske demokracije. Hvala. Neću se ustručavati, pitati za savjet, jer svoje različitosti moramo koristiti za dobrobit države. Pozivam sve nas u Hrvatskoj da ostavimo povijesti naše podjele i zablude. Samo zajedništvom cijeloga naroda možemo izgraditi bolju Hrvatsku. Natječimo se idejama, rješenjima i inovacijama, a ne povijesnim ulogama naših roditelja ili djedova. Ideološkim podjelima nećemo ostvariti bolji život, niti ćemo postati bolji ljudi. Samo ćemo produbiti stare podjele i stvoriti sukobe koji nikada nikome nisu donijeli dobro. Kao što je predsjednik Tuđman pomirbom podijeljenog hrvatskog nacionalnog bića stvorio preduvjete za uspostavu hrvatske države, tako i mi danas novim hrvatskim zajedništvom moramo otvoriti novu stranicu naše bolje budućnosti. Tražimo bolji život u budućnosti, a ne u prošlosti. Istinsko domoljublje u koje vjerujem i za kojega ću se boriti svakoga dana mojega služenja domovini i vama, temelj je izgradnje bolje Hrvatske. Ljubiti domovinu ne znači samo desnica na srcu kad se svira hrvatska himna. Domoljublje nije samo nacionalni dres ili šal oko vrata kada nastupaju naši sportaši. Zaljubiti Hrvatsku nije dovoljno istaknuti zastavu na prozoru, niti je domoljublje samo osjećaj ponosa u dane naših državnih praznika kada se prisjećamo naših pobjeda. Domoljublje se izražava na mnoge načine. No ono što nam treba biti najviše pri srcu, ponajprije je naše djelo na korist domovine. Naš rad, trud, znanje, izvrsnost, stvaranje, poštivanje zakona, odgoj djece, pomoć starijima, solidarnost prema potrebitima, briga za drugoga, međusobno poštovanje, lijepa riječ i gesta darivanja. Ko tako voli Hrvatsku, istinski je dobro. Dragi prijatelji, naše gospodarstvo kao i standard naših građana već su 6. godinu pogođeni krizom. Deseci tisuća mladih napuštaju Hrvatsku. Među njima veliki je broj onih fakultetski obrazovanih koji bi trebali biti nositelji razvoja. Imamo izrazito negativne demografske trendove. Starimo kao nacija. Mnoge tvrtke odlaze u stečaj. Druge pak gube utrku konkurentnosti na tržištu. Ljudi ostaju bez posla, obitelji bez prihoda. Svjedoci smo teških poremećaja koji traže žurno i usklađeno djelovanje svih sastavnica državne vlasti kao i sindikata i poslodavaca. Nalazimo se u trenutku koji traži široki nacionalni konsenzus oko ključnih pitanja. Nema ni prostora ni vremena za podjele. Snagu za postizanje takve vrste zajedništva već smo pokazali u nekoliko bitnih trenutaka tijekom protekla 20 godina. Krajnje je vrijeme da se u savladavanju gospodarske krize izdignemo iznad pojedinačnih i stranačkih interesa. Vrijeme je da se okrenemo budućnosti i da provedemo promjene koje je nemoguće odgađati. Valja nam prestati živjeti od novca posuđenog od budućih generacija. Naš strateški nacionalni interes moraju biti nova radna mjesta. Moramo napokon shvatiti kako nova radna mjesta ne stvara država, već privatna inicijativa, odnosno poduzetnici. Zalažem se za nultu stopu tolerancije na korupciju,
i pozdravljam sve aktivnosti nadležnih institucija u iskorjenjivanju te pošasti.